Poštovani predsjedniče Hrvatskog sabora, jučer je bila godišnjica i to treća potresa u Zagrebu i tom prigodom na jednoj emisiji na televiziji jučer je bilo zapravo srcedrapajuće slušati ministra graditeljstva Bačića s jedne strane i zamjenika gradonačelnika Grada Zagreba Korlaeta s druge strane kako se hvale da obnova u Gradu Zagrebu ide dobro, a sam sam se jučer uvjerio kako stanovnici zagrebačkog Podsljemena još i dalje žive u kontejnerima. Dakle, ta samohvala kulminirala je donošenjem novog zakona o obnovi koji je podržao i Možemo i SDP i HDZ. I zamislite, sigurno je riječ o sjajnom zakonu dok čim su ga ove sve tri stranke zajedno podržale, no upozorit ću na neke nelogičnosti. Dakle, mogli smo slušati kako obnova u Gradu Zagrebu ide sjajno i samo je pitanje za građane, vjerujete li ministru i gradskim vlastima ili vjerujete svojim vlastitim očima. Zašto to govorim? Iz jednostavnog razloga, zato što je novim zakonom o obnovi stavcima 4 i 5 u potpunosti prebačena odgovornost za obnovu, dakle stambenih zgrada, kuća na suvlasnike, na vlasnike svojih nekretnina, no nije definirano ono što je važno definirati, što se radi u slučaju da, na primjer, u stambenoj zgradi se ne može postići većina između suvlasnika. Predviđeno je da se to posebno vodi u posebnom izvanparničnom hitnom postupku. I ja sam očekivao da će danas u zakonu o izvanparničnom postupku upravo ta odredba, hitnost, biti propisana, no nažalost ona je izostala. I stoga ja na vas apeliram, predstavnici ministarstva, da do drugog čitanja posebno razmislite i ugradite to u prijedlog kako jednostavno građani Banije i građani Grada Zagreba ne bi bili u mogućnosti da ne mogu konzumirati zakon. A to znači da jednostavno ćete odgovornost za neuspješnu obnovu nakon 3 godine što niste u stanju bili obnoviti Baniju i Zagreb htjeti prebaciti na njih. To tako ne može.